Imamo dosta kripto novosti. Prva tema biti će Ethereum. Već sam danas objavio video na TikToku vezan za Ethereum. By the way, ako imate TikTok, zapratite tamo kripto teme. Biti će i ima jako puno zanimljivog sadržaja. Međutim, sada se ovdje bavimo s Ethereumom, otvaramo temu. Koja su to dva podatka? Što je to jako zanimljivo što želim podijeliti ovdje sa vama? Prvi je za mene gotovo nevjerojatan, a to je da svaki dan kako je krenula ova euforija oko Ethereum merge-a, svaki dan u svijetu nastane, pazite ovo, 70.000 novih Ethereum adresa. Toliko je ludilo zavladalo kad pričamo o Ethereumu. 70.000 dnevno. Međutim, želim vam pokazati još jednu stvar. Na Google Trendsu pogledajte Ethereum merge koliko je eksplodirala pretraga, koliko je skočio interes u svijetu za ovu priču. Svi živi pretražuju, svi živi se interesiraju, svi živi njuškaju, svi živi traže ovdje svoju priliku i ne mogu ljudi još razaznati da li se i ovdje radi o buy the rumor, sell the news, da li će mnogi koji su kupovali, mnogi koji su investirali milijone, stotine miliona dolara još ovih 10 dana čekati, euforija sve veća, novi korisnici, novi novac u Ethereumu, 10-15% ako cijena skoči, bam, prodaju, dampaju, vidjet ćemo što će ovi ljudi napraviti. U svakom slučaju pratimo Ethereum, a sada se bacamo na crypto.com. Prije par dana u svim svjetskim medijima koji prate kripto teme, kriptovalute, odjeknula je ta informacija da je crypto.com sklopio sponzorski ugovor sa Ligom prvaka na 5 godina, ugovor težak 100 miliona eura godišnje. I evo jučer gledam, svi mediji opet prenose da se crypto.com povukao iz ovog dogovora, tako da ipak ništa od ovog velikog sponzorstva. Ostajemo još kratko na Ethereumu, odnosno na Vitaliku Buterinu. On kaže da je ovo što se dogodilo Terra Luni, po njegovom mišljenju, jako dobra stvar za kripto svijet i za budućnost cijele kripto zajednice, jer kaže da će na Terra Luni ljudi naučiti koliko je važno odabrati prave projekte, koliko je važno birati stabilne projekte, dugoročno održive i koliko je važno raditi zaista kvalitetan research prije nego što stavite bilo koji novac u bilo koji projekt. Tako da ima nešto i u tome naravno. Svjetsko prvenstvo se bliži, a to znači da FIFA lansira svoju NFT kolekciju. Ovdje će se još puno pričati o Algorandu, zato jer će cijela ta NFT kolekcija biti na Algorandu. By the way, kad sam to spomenuo, idemo pogledati kratko kakva je situacija sa Algorandom. Ovdje kao što vidimo, veliki pad, pa veliki rast, sad je opet drastičan pad. Jednog dana da ikad dođe na svoj prijašnji rezultat, to bi značilo puta 7 sa sadašnje cijene. U zadnjih mjesec dana da vidimo kakav je, da li uopće živ. Jao, malo gore, malo dolje, ništa specijalno sa 0.38, dolje na 0.30 pad. Uglavnom, ja osobno ovdje neću ništa čeprkati, kopati po njemu, neću ništa ulagati, ali je svakako ovo projekt o kojem će se pričati, jer naravno najpopularnije natjecanje na svijetu, svjetsko prvenstvo u nogometu, Algorand će sigurno iskakati iz paštete u vremenu koje je ispred nas. A CZ Binance demantira glasine koje su se pojavile, koje kažu da kineska vlada stoji iza Binance mjenjačnice. On kaže da to nije istina, da su to samo glasine. Inače, Kina ima veliku količinu bitcoina. Kao država Kina posjeduje veliku količinu bitcoina, Binance je isto među najvećim holderima bitcoina. A jedan zanimljiv podatak, kad smo već spomenuli najveće holdere bitcoina, to sam tek prije par dana vidio. Znate li koliko Bugarska ima bitcoina? Tako je, dobro ste čuli, Bugarska. Bugarska ima preko 200.000 komada bitcoina. Wow! A senatorica u Meksiku kaže da je bitcoin budućnost. Ovakve izjave puno koriste kripto zajednici i kripto svijetu, tako da svakako ja veliki pozdrav senatorici. A mi idemo pogledati da li je kripto zaista mrtav kroz još neke podatke. Kad kažu kripto is dead, pogledajte ovih 9 kompanija. Jeste li čuli za ikoju od njih? Ovih 9 kompanija isto posjeduju velike količine bitcoina. BlackRock, Morgan Stanley, Samsung, Goldman Sachs, PayPal, Microsoft, American Express, Citibank, LG. Ako ove kompanije posjeduju ove količine bitcoina, ovoliko novca u bitcoinu, ja mislim da ipak oni su pametniji i znaju neke stvari unaprijed malo bolje od mog, vašeg ili bilo čijeg susjeda, onog tamo u kafiću, komentatora, kolege s posla ili nemam pojma koga. Ovi ljudi znaju zašto su ovoliko stavili u kripto. A što je bilo 1896. godine? I o tome sam snimio video na TikToku, međutim ovdje ćemo kratko pa idemo dalje u druge vijesti.
Te godine je Ford krenuo u serijsku masovnu proizvodnju automobila i te godine u cijelom svijetu 2% svjetske populacije imalo automobil. Mi smo danas u 2022. godini, kriptovalute doživljavaju svoju ekspanziju, masovnu primjenu, velike banke se uključuju, velike korporacije se uključuju, velike poznate ličnosti, ljudi, svi živi, ali znate što? Svega 2% svjetske populacije danas posjeduje kriptovalute. Ove dvije priče su mi zaista slične i jednostavno sve će vam biti jasno ako povežete 2 i 2 ovdje. A Joe Rogan, najveći svjetski podcaster, isto ovo je velika stvar za kripto zajednicu i kripto svijet, je objavio da i on također posjeduje određenu količinu bitcoina. A vi ako želite posjedovati određenu količinu bitcoina za već $30, 40, 50, 100, 200, koliko god želite, to možete napraviti tako da preko linka u opisu ovog videa, linka koji će vam donijeti 20 eura bonusa, napravite account na mjenjačnici Kriptomat, izvršite svoju prvu kupovinu bilo koje kriptovalute u vrijednosti 100 eura, a Kriptomat će vam dati 20 eura bonus. Pogledajte još videa na kanalu i mi se vidimo uskoro.